Pozdrav ekipa, dobrodošli na još jedan novi Tribina video. Podcast u kojem ćemo govoriti o talijanskoj seriji A. Kao što znate, ona je počela i vratila se nakon ove e, korona pauze. A tko je bolji gost od našeg današnjeg e, gosta Krešimira Čampe, koji je vjerni pratitelj serija, pa jedno sigurno dobrih 40 godina, tako nešto pravo? Točno, dobar dan prije svega i hvala lijepo na pozivu. Točno od 1973. znači to je 47 godina ili da vam odam i tu tajnu od svoje osme godine života. Uf, da, to, je, eto, to je to. Pa... Od finala uh, Juventus Ajax koji je Juventus nažalost izgubio. Uh, pa evo, obično kad, kad ugostimo komentatora ili sportske novinare, krenemo od toga kako su oni započeli svoj put u tom nekakvom poslu. Kao je vaša priča? Pa gledajte, ja ću vam reći, ja sam od šestog razreda osnovne škole odlučio biti sportski komentator i to radijski. Jel? Mm -hmm. e, bila su drugačija vremena. Dakle, šesti razit, to je negdje 76. godina. E, nedeljna popodneva su bila rezervirana, barem što se radija tiče, za radijske prijenose. To vam je bio jedan e, top događaj. I ja se sjećam da sam ja to iz tjedna u tjedan slušao i sa svojim pokojnim djedom. E, I to mi se jednostavno sviđalo. I rekao sam, to bi ja jednog dana želio raditi. I tako malo po malo to je tako krenulo. I sad ću vam ispričati još jednu stvar koja može biti ovako dosta zgodna. Imao sam jedan jako veliki nogometni teren, pa sam radio sam vratnice, mreže, crtao gole linije, kupovao nekakve male plastične figurice kako bih recimo si posložio igrače na travnjak, pa onda je Italije bilo zakupiti tribina već gotovih, bilo je zakupiti reflektora i onda bi vam ja recimo Pravi prenosio mali da. napravio mali stadion. Na razno razne načine se snalazio ko igra u kojem klubu u inozemstvu i sam za sebe prenosio utakmice. Onda sam to snimao na kazetofon i to sam onda poslije preslušao. I tako je to trajalo dosta-dosta dugo godina, onda kad sam završio srednju školu, moj otac je bio speaker na hrvatskom radiju i kad je vidio da imam tako veliku želju došao je pitati sportsku redakciju velemajstora vladu kovačevića koji je onda bio glavni urednik da li bi oni mene uzeli na probu za nekakvu suradnju tamo da honorarno radim i tako mi je to počelo vlado je rekao može ali vidjet ćemo prva tri mjeseca jel može nešto od njega biti ili ne može biti bez obzira što su oni bili kolege jel mm -hmm. Očito da je nešto ipak bilo i tako sam ja ostao. Zaposlio se na Hrvatskom radiju i proveo na HRT-u ukupno 27 godina. Da, znači bio je taj testni period, otprilike tri mjeseca da se vidi napredak. Pa da, kusko... i onda, i onda vam taj testni period, što kažete, traje 8 godina i 9 mjeseci. Hmm. Svi vanjski suradnik. Ali to je tako bilo. To onda nije, pa bude se, bude zapošljavanja, pa nije sad situacija. Onda godine prolaze i naravno da mi je žao da je barem pola toga recimo ušlo mi u radni staž, bilo bi mi puno lakše. Ali dobro, sad tako je kako je i ne žalim za ničin. Da, sad je malo drugačija situacija, sad ima puno više televizijskih kuća koje su specijalizirane kao i tako, vaša arena na je i serija, tako, tako, a, tako da možda i lakši put. I mlađih ljudi i, i, i otvoreniji je put i brže dobivaš priliku, a moraš raditi na sebi. To je ono što ja uvijek mlađim svojim kolegama pa i na areni i nekoć na Hrvatskom radiju uvijek sam volio govoriti čovjek mora raditi na sebi, mora raditi na svom vokabularu. E, to vam je kao u medicini. Ja bi to tako na neki način usporedio. Vi ne možete završiti sad medicinski fakultet i onda sljedećih 40 godina raditi kao liječnik, kao kardiolog. Jel? I ne pratiti što se zbiva u, u, u svijetu medicine u vašem recimo području. Tako isto moraš, ako želiš biti kvalitetan novinar, prvo pratiti zbivanja iz svoga sporta, ajmo to tako, ili iz svojih sportova, raditi na sebi i prije svega raditi na vokabularu. A na vokabularu možete raditi jedino, jedino ako čitate. Da. Eto, baš posebno dugo pratite e, seriju A. Je li nekako dosta to razdoblje iz 90-ih kao možda najdraže razdoblje nogometa općenito jer serija A je bila na svom vrhuncu otprilike u nekom tom razdoblju? Pa... To je bila onda, kako kažu ljudi, složio bi se ja s vama. Što vi kažete, to je bila onda, to je bio NBA. Mm. Serija A je onda bila NBA. Niko im ništa nije mogao. To su bili najbolji igrači. Na svijetu su igrali u Italiji. I bila je stvar prestiža igrati u seriji A. Iako, realno gledajući, možda, su mi najdrže godine, to će još možda i, i, i iznenaditi, možda su mi najdrže godine bile, ako je talijansko, talijanska liga, eh, možda su mi bile najdrže 80. godine. Ja, to je zbog Maradona ili... Pa to je zbog eh, talijanske reprezentacije 82. Mm uh -huh. Evo, to sad sam vam otvorio karte. Zbog te njihove reprezentacije 82. Uh -huh. To znam reprezentaciju na pamet. Ja, test. Da, Ha, počeši od zof Gentile, Cabrini, pa onda Shirea, to su sve Juventini, pa onda jedan Francesco Dobro Graziani, je Maradona upozna. Tako je, jedan Graziani, Giancarlo Antonioni, Bruno Conti, da nekog ne zaboravim. To mi je, to, to, te 80. godine, to mi je bilo top i naravno do tih sredinom 90. to je bilo tih 15. godina zbilja bilja mi je bila ta serija A fantastična. Da, ja da... Ali vezana je i uz njihovu reprezentaciju. Mm Hvala -hmm. ja da smo lokirani u stvaru, i današnjim događanjima. Slično kao HNL talijanski nogomet je krenuo prvo s kupom, pa onda prvenstvom da smo malo osvrljamo. na taj uh, kup. Na kraju ga je Napoli uzeo prvi trofej za Gattuso. Apsolutno, trenere. apsolutno zasluženo. I moram mm -hmm. reći da mi je neizmjerno drago. Ili, je, gledajte, dosadno je kad je stalno netko isto momčad prva. To je dosadno. Uh -huh. To je bilo to nekom pravo ili krivo, ali kad je stalno jedna te isti prvi, onda je to dosadno. Ljudi se za in, e, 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 Više to nikom ne postaje toliko interesantno. Meni je drago zbog Gatuza koji je bio jedan jako dobar igrač koji ima dvije lige prvaka na kraju krajeva. Jel? Možemo ga mi voljeti ili ne, ali on je svoju ulogu u nogometu u Milanu i u reprezentaciji imao sjajno. Na kraju krajeva on je svjetski prvak iz 2006. Sam, i trebao mu. Je, tako je i trebao mu je takav jedan trofej. Ja vjerujem da se vi sjećate što se sve događalo u Napoliju u prvom dijelu sezone gdje su oni e, imali jednu nevjerojatno lošu seriju pogotovo kod kuće gdje su uvijek bili jaki onda je e, e, smijenjen Carlo Ancelotti, to je smijenjen iste večeri kada se Napoli plasirao u osminu finala Lige prvaka, mm -hmm. ali tu je puklo na na e, potezu između Aurelija de Laurentisa, njihovog klubskog predsjednika, koji je tako jedan... Osebujan lik. Pa jedan osebujan lik, da ne, ne, ne kažem nešto <laughs> da. drugo. E, Karla Ancelotti je koji je vrhunski trener, pa ste ako neko ima pet liga prvaka kao igrač i kao trener, onda znate da nešto znači u nogometnom svijetu. I igrači koji su se pobunili protiv te jedne karantene i tu je došlo do pucanja. Onda naravno bilo je tih podsmiješljivih priča šta će sad tu Gattuso kao trener, ovo ono. I na kraju Napoli uzeo kup i moram reći da mi je osobno jako drago šest je njihov kup. Mm, Oni su igrali prvo polufinalne utakmice, nakon toga i to finale nije baš puno golova, palo Napoli je pobjedio prvo Inter. Pa da, bilo 1-0 u Milanu, onda, onda nakon toga je završila utakmica 1-1 mm -hmm. u uzvratu. Ali dobro, mislim, pazite, to, tih 1-1 to je odmah nakon tih 100 dana su izračunali italijani da nije bilo nogo meketa kod njih. Da. Tako da, velim, ja osobno mislim da u sljedećih mjesec dana, ne samo u Italiji, nego u svim ligama koje se igraju, Nećemo moći sad e, očekivati nekako umiranje u ljepoti. Biće odličnih utakmica, ali ipak to igranje i pravo e, treniranje tri mjeseca, jel? Jer drugačije kad vi radite individualno da. ili kad vas trojica četvorica radi, a drugo je kad radi cijela skupina, jel? cijela momčad. Tako da ćemo vidjeti kako će to biti. Biće sigurno dobrih utakmica, ali biće isto i ovako razočaravajućih e, e, susreta. Primjera radi, evo sad ne znam zašto, ali palo mi je na pamet, da sam tu utakmicu sad nedavno radio, Fiorentina Breša. Jedan jedan. Tu očekuješ da će Fiorentina koju je treba, jel? Da se malo čupa, jer je dosta nisko dolje. Breša je ispala. Ali to je jedan jedan. To je tako. To, to ništa nije. Znate, to je... Ali dobro, evo, tako je kako je. prije nastavka o, nakon ove pauze. Ostalo je bilo još 12 kola, to se treba nagurati do drugi osmog, čini mi se završava. Dakle, to je šest je 6 da. Plus, To, to će biti svaka 3-4 dana utakmice. Tako je, i nemojmo zaboraviti još jednu stvar. Oni su e, prije jel, onaj vikend, subotu i nedelju, igrali četiri odgođene utakmice iz 25. kola. Dakle, osam klubova je igralo, će igrati 13 praktično kola u tih šest tjedana i dva dana. Da, tu se može očekivati i ozljeda. Znate i sami da su dogovorili da može biti pet promjena tijekom e, susreta, ali u tri navrata. Ne možete da. mijenjati po jednog igrača I prvog, drugog, trećeg, četvrgog, petog ili ja onda utakmice. Tako je, trajale ko zna koliko dugo e, u tri navrata, tako da e, mislim da će trebati proći jedno mjesec dana, ali sad kad gledate rekli smo šest tjedana dolazimo već polako pod kraj, jel da? Mm -hmm. Tako da, velim, jedna nevjerojatna situacija, e, pa ko se najbolje snađi? E, pa onda da, da krenemo po tim ekipama, u stvari Juventus, opet, koliko god turbulentnu sezonu imali, koliko god se pričalo o Sariju kao novom treneru i nekakvim problemima koji imaju, ponovno su prvi, sad ostali su na ta četiri boda, prednosti je Lazio izgubio od Atalante, kako je nekako vaše generalno mišljenje Juventus ovaj ove Reći ću vam ovako. Ja sam bio jedan veliki zagovornik Mauricija Sarija. E, po meni on je odličan trener. Odličan trener. Ali Mauricija Sarri nije trener za Juventus. Zato je se on s, e, našao u jednoj situaciji gdje na kupu ima e, 25 igrača koji su uglavnom podjednaki. Tu ima velikih zvijezda. E, on mora e, amortizirati da svatko igra, on na to nije naviknut. To nije u Napoli ima 14 igrača koje je rotirao. Odnosno, 11 storicu standardnih i trojicu, najviše četvoricu koja su ulazila. To u Juventusu ne može proći. Mm -hmm. Ne možete držati cijelu sezonu Bernadeskija na klupi. Ne možete držati Danila cijelu sezonu na klupi. Uh, recimo, sjećam se jedne izjave Zvonimira Bobana. To je isto bilo nedavno prije jedno, dvije, tri godine. Kad su ga pitali uh, u Domenica Sportiva, mislim da je to bila. Nemojte me hvatati za riječ. Ko je za njega najbolji trener u Italiji? Rekao je Sari. Ja isto mislim da je Sari uh, tad bio najbolji trener u Italiji. Možda je i sad Sari najbolji trener u Italiji, ali smatram da Sari nema tu karizmu da bude trener najboljeg italijanskog kluba. Mm -hmm. To je moje mišljenje. Ja ne moram biti u pravu. Ima još jedna stvar s Juventusom. E, Ronaldo je marketinjski potes. Italijani e, smatraju da je Ronaldo na neki način e, talac Juventusa i da je Juventus talac Ronaldo. Bez obzira što on sa svojih 35 godina, 22 gola je zabio. E, sad će neko reći, zabio je E, toliko i toliko bijele točke. To je sve točno, ali on radi strahovito na sebi i on izgleda kao da ima 25 godina. Ali ja bih se složio sa tim da je on na neki način talac i Juventus i da je Juventus njegov talac. Ne kažem, da bi, e, ne kažem da bi s njim bez njega bolje izgledalo, ali ne mogu se opet oteti dojmu da ne bi. Da, jer cijela, cijela u igra ekipe mora biti prilagođena Upravo tako. I on mora pucati 11 terce, on mora pucati slobodne udarce i ako su se, se dogovorili prije početka prošle sezone, da će Pjanić i Dybala pucati od, do, od, od 20 do 22, recimo, mm -hmm. 18, 20, 22 metra, a Ronaldo od 25 nadalje. Ali nema, ne, ne može to, on, on ne može od toga pobjeći, znači, to, da. tako da, dosta mi je to teško reći. E osam godina za redom je neko prvi. To je ono što sam rekao, ljudima je to već pomalo dosadilo. Ja osobno mislim da će biti deveti put za redom prvi. Pa i deseti put. Da, i baš kad uzmemo te prošle sezone, sve njihove šampionske, oni su na prosjeku tipa 2,4 boda po utaknici s Sada drže taj prosjek, da. ali ipak im se ne vjeruje toliko. Da, upravo tako. Oni su, imali, oni su imali ne loših, nego katastrofalnih igara. To je bilo, vjerujte mi, to je bilo negledljivo. 1-0-2-1, onda obavezno su primali pogotke, a onda taj mali delicht koji je izvanredan igrač. To je vrhunski nogometaš. Igra na jednoj vrlo neugodnoj i nezgodnoj poziciji za tako mladog nogometaša koji, nemojmo zaboraviti, morao se priviknuti na novu ligu, jel? Na opet veliku momčad, kao mm -hmm. što je Ajax, isto je tako Juventus, ali igrat u Italiji to je nešto sasvim drugo. Talijanska italijanska liga nije najbolja, ona nije najatraktivnija, ali je sigurno najzahtjevnija. Vjerujte mi, e, budite uvjereni da je tako. To je najzahtjevnija liga. Tu se sve koncipira na strategiji. I pročitao sam s Badeljom prije par godina, isto kad je došao u Italiju, jedan jako interesantan e, intervju gdje je on rekao da ko odigra tri godine u seriji ja da može odmah biti trener. Eto, to ja osobno mislim da je to tako. Da. Tako da velim, za Juventus mislim da će biti opet prvi, ali da će biti od uh, sljedeće jeseni velikih promjena. A, mislim čak i na klupi. Znači, ja isto nije baš... Da, nije, često nije im sjeo... Uh, nije nije sjeo Juventinima. Juventinima nije sjeo niti Allegri, da se ne lažemo. Jer je on milanist. Uh -huh. To, to u Italiji jako paze. Zašto Conte se nije e, održao? Zašto se Conte nije vratio kad je Allegri otišao? Zato što mu nisu mogli zaboraviti da ih je on ostavio u, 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 na cjedilu u, u, u pripremnom razdoblju. To mu Anjeli nikad nije oprostio. Conte bi došao na koljenima u Juventus. Ali nema oprosta. Kad jedan put, što bi se reklo, izdaš, mm. nema više natrag. Prekrižnost. Kako je? Da, mislim, baš u tom kontekstu smo spominjali da Ronaldo... mm. Uh, tome kako je možda Juventus njegov taoc i obrnuto. Uh, možda je Dybala nekako taoc uh, Ronalda jer Dybala je u, u sezoni prije Ronalda imao tipa 22 gola. Apsolutno. Mislim, uh, Dybala je jedan fenomenalan igrač. Jedan ne dobar, nego jedan vrhunski igrač i mislim da ste potpuno pravu ovo što ste rekli. On je talac, da nema Ronalda, da bi to bilo uh, pa sigurno 50% bolje. Da, i... Sigurno 50% bolje. Da, mislim, i ta cijela politika gdje se u biti dovodi toliko starijač, znamo, marketinjski je, ali u biti Juventus je nekako izauzeo tu poziciju gdje dovodi besplatne igrače koji su u zrelim godinama. A di piše manje zatvara, zatvara i vrata koji je mlad igrač je. koji ima potencijal za posao. Ajde, da budemo iskreni sad, nemam protiv nikog ništa. Šta je to Remzi donio Juventusu, bio besplatan? Šta je to Rabiot donio u Juventusu, bio besplatan? Jo? Ne možeš tako uh, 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 doći do nečega što ti je najvažnije nakon svih silnih tih domaćih trofeja prvenstava, jel? Oni su ludi za Ligom prvaka, sve bi dali. Dali bi od tih de, uh, osam prvenstava što su osvojili, uvjeren sam šest za jednu Ligu prvaka, ali neće, ne može na taj način to neće proći. Na taj način oni ne, ne, neće biti još 10, 15 godina prvaci Europe ako će se ići na te priče. Pa znate, mi bi, mi, njemu ističe ugovor pa bi ga mi kupili. Znate što je rješenje za Juventus? Evo ja ću vam reći. Rješenje za Juventus su Tonali, Kjeza i Zaniolo. I niko im više ne to su tri mlada Talijana. Uh -huh. to su tri mlada talijanska reprezentativca jedan je zadnji vjez, vezni za, za njolo je po meni možda najbolji talijanski mladi igrač u ovome trenutku i kijeza naprijed sa dibalom Ko će to zaustaviti ali gledajte to treba platiti ne posuditi nego platiti i ako hoćeš nešto e, napraviti u europi to je to obrana je odlična imaš tog maloga delihta imaš uh, uh, Demirala, jel, Turčina. Uh, imaš još ovu dvojcu, kažu senatori, Bonucci, mm -hmm. Kilini, sad Kilini, ajde, to je već priči kraj. Bonucci još može koju godinu. Uh, mislim da Juve treba koncipirati uh, svoju priču na mladim nogometašima ne sad ići da... Eh, dobro, vidjet ćemo što će biti s tim Arturom. To je vrlo interesantna priča, ali mislim da se već i pijani za, za City u Juventusa i Juventus pjanića. Pa sad ako ovaj ode u Barcelonu, ovaj dođe iz Barcelone, to će biti jedno osvježenje. Al te neke stvari treba mijenjati ja mislim da bi se oni trebali okrenuti mladim igračima. Nemojte se začuditi, tu je još i Donnarumma. Jel? Koji, je, koji je super mladi golman. Sad su cijene strahovito pale s obzirom na ovu priču sa koronom i svim tim što se izdogađalo. Milan je u problemima. Nažalost, Milan je sigurno jedan od deset najvećih klubova u svjetskoj nogometnoj povijesti. Žao mi da su oni u takvoj situaciji. Tako da tu može svašta biti. Dobro. Ali vidjet ćemo. Ne? A kakva se uopće priča? Jel se tako spominje da bi se event smogao krenuti mladim talijanskim igračima, talijanskom nogometu? Jer do sad ovo što su trošili velike iznose, to su bili tako plaćanje poput Ronalda, Delihti isto plaćen, veliki iznos, Artur koji je brazilac, isto se spominjao, vrlo visoki iznos u da. tom transferu. Ja osobno mislim da će se dogoditi to da će se oni okrenuti e, tim mladim nogometašima. Jer gledajte, ako vi sad pogledate da recimo oni mogu kupiti za 50 milijuna ton, tonalija, mislim da bi to breša smanjila za gotovinu. E, za Njolo 60 miliona, da bi Roma isto to malo smanjila. E, I što smo rekli, keza, dobro, Kjeza je skup, ali dalo bi se to sve skupa dogovoriti. Ali ovih igrača koji za koje možete biti sigurni da neće nikakav napredak napraviti. To se sve, toga svega treba riješiti i tu ćeš zaraditi veliki novac. Je, odnosno, jedan veliki dio novca jer znate da postoji ta plus valenca, što oni kažu, odnosno fair play. Uh -huh. To se mora jako usklađivati i zato je možda bilo i nekakvih nelogičnih poteza kad o Juventusu pričamo da je Joao Cancelo otišao u Manchester City pa su se tu nekakvi novci prebijali da ne odu u preveliki minus. Na taj način se i svi poslali. Da, mislim, mali minus tom okretanju italijanskim igračima je to novo pravilo stvari gdje gdje je porez sa dosta, dosta smanjije igračima da. koji dolaze iz inozemstva. Da, tako iz inozemstva, je. tako je. Ali mislim da italijani da morat će više o tim svojim mladim igračima voditi brige. Na kraju krajeva to Roberto Mancini fantastično radi u reprezentaciji. Žao mi je da nije bilo Evropsko prvenstvo ove godine. Mislim da bi Italijani imali vrlo lijepe izglede doći daleko. Ali dobro, vidjet ćemo sljedeće godine hoće će to sve skupa ostati na jednom nivou. Ali kažem, mislim da bi se trebali svi početi okretati mladim igračima. U sklopu tog transfera s Arturom, spominje se odlazak Pjanića, koliko bi on koncepcijski nekako nedostajao to trenutnom Juventusu i to Gledajte, Pjanić je odličan igrač. To se mora priznati i to svi koji prate nogomet u Italiji znaju. On je mozak ekipe. Tako je to Sari rekao da on očekuje sto 120 do 150 dodira Pjanića s loptom tijekom utakmice. Ja osobno mislim da se ne bi to baš tako nešto predrastično osjetilo jer Tu imate tog malog Urugajca, Bentancura. E, Bentancura. To je jedan top igrač koji može odigrati na tom mjestu. I sad, e, recimo ako dođe taj Artur, mislim bila je jedna ideja prije dvije sezone da Juve ima e, francusku veznu liniju, ali da se vrati Pogba, jel? Da tu bude mm -hmm. Matuidi i njihova velika želja Angolo Kante. Ali opet se vraćamo ono što smo rekli malo prije. To treba platiti, a oni to jednostavno ne žele. Bez velikog ulaganja. I ne možete napraviti top momčad koja će biti prvak Evrope. A Sad zamislite momčat. Angolo, Kante, e, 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 Pogba, Pogba. I, i Matuidi. Ko će tu, tu uzeti loptu? Kak će protivnik preći na suparničku stranu, na Juventusovu stranu, ako imaš iza sebe tu s lijeve strane i Aleksa Sandra, recimo. Jel? Kak ćete? Kak ćete izgubiti loptu? Kak ćete organizirati napad? I onda sad taj De Ligt mali i taj Demiral ne mogu gol primiti od nikoga. Ali, kažem, da je takva bila situacija, ali to treba platiti. Da, inače od tih Francuza doveli su Rabioa koji je radio probleme u PSG-u i na kraju nije se uopće pokazao kao takvo pojačanje. Ne, ne, on apsolutno ničem nije pridonio. Apsolutno ničem. Mislim, uh, ja se sjećam njega kao 19-godišnjaka i mislio sam da će to biti top igrač. Koliko sam ga imao prilike vidjeti tada. Izbilja je onako visok, jak, odlično kretanja, pregleda igre i sve. Ali na kraju evo, sad toliko, nekoliko godina je prošlo, ali nije, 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 nije blizu onoga što sam mislio da će recimo biti. Mm -hmm. I ako pogledamo prošle sezone, nekako da zaokružimo sliku u Juventusu, već su oni nalazili u sličnim situacijama gdje su pred kraj prvenstva Roma je bila blizu, Napoli je bila blizu, ali ipak su se održali tu. Vi ste rekli da ipak vjerujete da je to Juventus. Ja mislim da, ja mislim da je to. Da, da Laci je odličan ove godine. Laci je odličan ove mm -hmm. godine, ali mislim da nema ono nešto da bude prvi. E, najveću, e, najveću pogrešku je napravio Napoli prije tri sezone, dvije sezone, mislim, kad je imao sve u svojim rukama. Tu je, tu je mislim, Napoli trebao prekinuti tu Juventusovu dominaciju sa Sarijem na klupi, ali sarije je rekao pa vjerujem da ćete se sjetiti te utakmice gdje Juventus vodio kod Inter 1-0, pa Inter preokrenuo 2.1, vodio do 87-8 minute 2-1 i onda su zabili Juventuini dva gola, preokrenuli sve 3-2. Rekao je Sari, mi nismo izgubili prvenstvo na terenu, mi smo izgubili u hotelu u Firenci jer smo gledali tu utakmicu i kad bili smo sigurni da će Inter održati tu prednost jel? i da uh -huh. mi sutra u Firenci, ako ne izgubimo samo, mi smo prvi. Onda su dan kasnije izgubili 3 -0. To je Juve. To je razlika između Juventusa i recimo ovih drugih klubova. Mislim da se razumijemo. U našim razno raznim tiskovinama, ne bi želio da se to krivo shvati, kaže se talijanski velikani. Postoje samo tri talijanska velikana. To su Juventus, Milan i Inter. To su, to su jedina tri talijanska nogometna velikana. Uvijek će vam neko doći. Roma, Napoli, Lazio, eh, Fiorentina. Ne znam koga Možda čak rabio. i do Parme ide. Ajde, do Parme. Parma je imala sjajnih eh, mm -hmm. evropskih eh, uspjeha. Jel? Kroz, da, te kraj 90 Tako je, kraj 90 Ali velikani su samo ta tri. Mm -hmm. Pročitao sam sad na jednom našem portalu, neću spominjati da je za jednog našeg igrača zainteresiran talijanski I Sad ja idem gledati talijanski velikan Fiorentina. Po čemu je Fiorentina talijanski velikan? Ja, po čemu? Po dva naslova prvaka Italije. Po jednom kupu eh, povinnika kupova. Ali svaka čast Fiorentini. Mm -hmm. Kažem, ne mislim loše, ali ne možete napisati talijanski velikan. Talijanski velikan Parma. Talijanski velikan ne znam, u Dineze i tako dalje. I tak. Ali dobro, ajde sad se malo šalim. <laughs> da. Se spomenuli ste Beli Laci, tu kao netko koji je bio, koji još uvijek najbliže Juventus. Oni su nekako neutralnom promatraču i najsimpatičniji je, jer uključili je. su sad to. Moram reći da je meni najsimpatičnija Atalanta. To vam sad reći ovoga, ali... Lacija je vrlo interesantna momčata. Roster ekipe je e, tri godine zajedno. Simone Inzaghi je izvrstan trener. Igrači su se profilirali, e, tri godine su praktično na e, kupu. Znaju se fenomenalno, igraju jako lijepi nogomet. Čiroj Mobile igra najbolji nogomet u karijeri. On je prvi strilac prvenstva mm -hmm. e, i ne bi me čudilo da oni je naslov prvaka ali kažem mislim da oni nemaju naviku pobjeđivanja to je ono što recimo Juventus ima. nema navike pobjeđivanja može se vrlo lako dogoditi da zadnja dva tri kola dođu istim bodovima da budu imali i juve i, i laciju isti broj bodova i onda laciju igra ne znam sa spalom oni se, mogu pre, oni se mogu prestrašiti te situacije koju imaju i ne pobijediti i to, to, to je o tome govorim. Meni je osobno žao strahovito za Atalantu da se ona ne bori za naslov prvaka, jer prema svemu Atalanta zaslužuje se bori za naslov prvaka. Atalanta ima fantastičnu momčad i Atalanta po meni igra najljepši nogomet. U prvom dijelu sezone oni su se fokusirali kao debitanti na Ligu prvaka. Jel? Prošli su. E, ali pazite, oni su prošle sezone bili najefikasnije momčat lige preko 80 golova su dali, a ove sezone, ako se ne varam, 27. kolo je, zabili su 76. Igraju sjajno. To je fenomenalna momčad. i kažem, žao mi je što se Atalante tiče da su se toliko potrošili u tom prvom dijelu oko Lige prvaka, oko tog povijesnog prvog plasmana u Ligu prvaka, pa tog povijesnog prolaska na nevjerojatan način. Na nevjerojatan način. I na kraju evo ih u četiri finalu. Tu su se potrošili, da toga nije bilo. Mislim da je njima e, mjesto uz Juve, Lazio i još jednom klub, tu je naravno Inter, e, i još jedan klub i e, bilo bi to jako interesantno da je moglo doći do situacije da se pet momčadi bori za naslov prvaka. Juve, Lazio, Atalanta, Inter i Napoli. Napoli ima fantastični momčad. Mm -hmm. Roster, mislim onaj ko prati seriju A će se samom složiti. Da. Mislim, vratit ćemo se na, na talentu kako budemo išli po ekipama. Zanima me, vaše mišljenje o, o, imobilu koji je bio koliko zabio 22 gola u Torinu kad je bio ostvario relativno velik transfer u Borussiju Dortmund gdje se nije snašao, nije se snašao ni u Sevilji. Vratio se u Seviju i opet zabija preko 20 golova. Četiri, da, četiri, da, četiri to, sezon. Je, to je jedan zapravo fenomen s obzirom na ovo što ste vi rekli to je po meni potpuno neočekivano ali dođe vam takva jedna sezona dođe takva jedna sezona osim toga on ima tog koreju pokraj sebe ima tog kasijeda pokraj sebe isto mm. e, sjajan jedan igrač ima, e, ima e, izvanrednu veznu liniju ima e, e, Sergeja milinkovića savića jel pa onda ima e, ja sad, sad se ne mogu sjetiti desetka luis alberto luis alberto, luis alberto. to su vrhunski nogometaši ima odlične bokove e, ta sredina terena je izvrsna i oni zapravo igraju na njega a ovaj kaj sedo kad je s njim naprijed u paru ili, ili, ili e, Korea, Kore. oni otvaraju prostor i, i stvaraju puno slobode za, za mobile. Osim toga i mobile u ovoj formi u kojoj je on vodi, veže na sebe dva nogometaša. Tako da možda malo iznenađenje, ali što se i tiče nakon ovoga što nije uspio u Španjolskoj i u, Ital u Njemačkoj, ali je fantastična njegova sezona i sad sam baš čitao da ima opet jednu ponudu da bi da bi išao van, ali ne znam je li on to može više ponoviti. Ovu sezonu. Da, da i već je malo zašao u 30. Da, teta, da, kada... da. Baš i, i to je jedan od razloga. Sad da vidite opet negdje, recimo, ne znam, u Englesku ili u Njemačku ili u Španjolsku, sad se opet tamo ponovno dokazivate. Nisam baš siguran da on može ponoviti vani tu sezonu koju, recimo, igra sa Atsalacijom. Mm -hmm. Spomenuli ste Milinkovića Savića, za njega je bilo dosta i nekakvih potencijalnih ponuda prošle sezone, govorilo se o nekim velikim iznosima transfera, Znamo. na kraju je ostao. Da, ostao je, gledajte, Claudio Lotito koji je predsjednik Lacija i Litare koji je njehov prvi operativac, oni su spominjali 160-120 milijona eura mislim da, to, je, to je solud. To to, to, to Sergij Milinković Savić je odličan nogometaš, ali njegova realna vrijednost je pola od toga. I mislim da su sad to u Laciju i, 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 i svjesni te činjenice. Vidjet ćemo hoće li on ostati. Mislim da bi se moglo dogoditi da prije on ode negoli, negoli Čiro i Mobile. Da mm, pa što mislite, je li on igrač za top ekipe, da bi mogao voditi? Naprimjer, United se dosta spominjao sad vjerujem da neće. Pa mislim da, da bi on mogao igrati. Sergej Milinković Savić mislim da bi mogao igrati u engleskom nogometu. Mislim da da. Mm -hmm. Mislim da bi mogao igrati. Da, on je baš on, dosta visok i on... tjelesno odlično pripremljen. Ima nos. To je veliki igrač. To je veliki mm -hmm. igrač. Da, i baš je i gol puno više dobro prošle sezone nego što je sad ove, ali u biti dosta sudjeli u samo Apsolutno, apsolutno, apsolutno. Baš, mislim, baš jedan onako, rekao bih, nogometaš za sladokusce nogometne. Mm -hmm. ne? Da, ali, koje je vaše mišljenje? Je li on nekako žudi za tim odlaskom iz ili njemu više Nisam ja baš pretjerano siguran da on žudi za odlaskom iz mm -hmm. Gledajte, on je Sad je uzeli, uzeli su sad, uzeli su kup, uzeli su super kup, možda uzmu ove godine prvenstvo. Živjeti u Rimu, a šta, bi, a šta mu fali? Jel? Ja. Tamo je super zvijezda, ima odličnu plaću. Sve se više manje vrti i oko njega i oko još trojice, četvorica igrača. Kažem, život u Rimu. Nije sve u novcu. Jel? Pa bolje biti, recimo, E, a sad, opet, možda ću se čudno i zaraziti. Bolje biti možda drugi ili treći u Laciju nego sedmi ili osmi u Barceloni, Ili u Real Madridu. Tako ja to recimo na taj način gledam. E, za njega bi sigurno bio izazov igrati u Engleskoj ligi, na primjer, jel? Ili Španjolskoj ligi. E, ali nisam baš pretjerano siguran da, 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 a, a, da će otići, ali kažem, ako će otići, mislim da bi on otišao prije negoli negoli i mobilne pa Da, i relativno je mlad. Kad se baš pogleda u tom kontekstu, ima vremena za njega, nije da Tako mora žuri. Taj mobil je već nekako se skrasio više u Italiji. Vidi se da mu puno više odgovara italijanski pa nogomet. Da, on je, on je domaći čovjek, što bi se reklo. Italijan u Italiji u seriji A. To je isto jako, jako, uh, to je jako važno. Da, i pogotovo ako se razmisli nekako u kontekstu reprezentacije, sumina će riskirati da ode opet u neki klub da se je. ne snađe i ispadne tako iz kruga tako reprezentacije. Tako je, to mislim i ja. To isto i ja mislim. Da. Baš ta Italijani nisu zgubili nijednu utaknicu u kvalifikacijama, ali tako? Ne. Italijani su baš poznati po tim svojim kvalifikacijama za europska i, i svjetska prvenstva. E, Nemojte me hvatati za riječ, ali mislim da čak skoro deset godina u kvalifikacijskim ciklusima za evropsko i svjetsko prvenstvo, u kvalifikacijama, nisu izgubili utakmicu. To je, to je, mislim da baš deset godina, da nisu ni jednu kvalifikacijsku utakmicu izgubili. To je nevjerojatan podatak, ali trebalo bi provjeriti, ali mislim da je točno. Mhm, mm Da, i nekako što se tiče baš samo gledati da i njih zaokružimo. Oni su bili u dosta dobrom naletu prije ove pauze. Imali su dosta dobre rezultate. Sad, evo, kiksali su odmah prvu utakmicu protiv Atalante. Eh, Okre... Vodne su kolik 2-0, izgubili su 3-2 mogu li se ponovo zahuhtati nekako? Mislim da da. Mislim da da. Oni su napravili po meni jednu odličnu stvar. Oni su žrtovali Europa ligu za prvenstvo. Mislim, oni nisu bili sad u nekoj e, osobitoj konkurenciji u svo dužno poštovanje. Bio je Ren s njima, Kluž i Celtic. Uh -huh. Dakle, e, logično bi bilo da prođu oni i Celtic, jel? Ili Rangers, Nemo, ne, ne, možda griješim. Neki škoti. Neki škoti, jaki, ili Rangers ili Celtic. I bilo bi logično da Lacije prođe s njima, ali nisu prošli. Oni su to sve, oni su se koncipirali na prvenstvo sad ili nikad, što bi se ono reklo. Mm -hmm. Mislim da je to jako pametan potez jer vjerojatno i sami svjesni činjenice da ipak e, taj, e, tu Europa ligu da teško mogu osvojiti. Ima boljih momčadi od njih. I da. to je bio, pazite, vi ste se riješili evropske konkurencije jel? u tom trenutku kad nismo znali šta će biti s tom koronom. Riješili ste se evropske konkurencije, a ovi svi i Inter i juve ostaju u Europi. Dakle, vi putujete ne znam, opet ću reći u Barcelonu na pamet jel? Mm -hmm. e, pa onda igrate kolo, pa onda alati jedan dana priprema se za sljedeću utakmicu. To je strahovit plus bi bio da, da je normalna situacija ostala da nismo imali taj, taj slučaj sa tom nesretnom koronom. Da e, Da, spama ste sada Inter, internet kao ta treća ekipa u seriji Znamo kako su prošli i u Ligi prvaka imali su dosta tešku grupu, ali kako vidite njih, ne samo u nastavku ove sezone, nego u cijelu njihovu sezonu? Pa gledajte, mislim da će se za naslov prvaka boriti dakle, Juventus i Lazio. Da je Inter ovim što nije uspio povjeriti sa Suolo 3-3, što je završilo u Milanu na osam bodova je manje od Juventusa. To se više ne stiže, bez da. obzira što teoretski jedan, je... Teoretski postoje, je Da, teoretski su 33 boda u igri, ali mislim da to ne može niti Juventus, niti Lazio toliko kiksati da bi se sad Inter uključio u tu cijelu priču. Dva odlična napadača. Lukaku, Lautaro Martinez. Lautaro Martinez vrhunski napadač s obzirom da je mlad. Conte veliki radnik. Fanatik svoga posla. Ali nešto fali. Nešto fali. Nešto fali. Fali ta jedna, kako bih vam to rekao, nisu željni krvi. Razumijete me ono mm. u prenesenom smislu. Sad moramo to, ma napravit ćemo sve. poješćemo ćemo ovaj stol, e, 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 razvalit ćemo sve samo da budemo prvi, samo da osvojimo. Konte e, im je to u jednom trenutku nastojao e, ugraditi, ali to nije prošlo. To n, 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 nisu osobno, mislim, takav format, iako ima fantastičnih igrača. Ja ću vam reći, jedan Samir Handanović, to je sigurno najkonstantniji igrač Intera zadnjih 5-6 godina. To je čovjek koji ne griješi. Na kraju krajeva izuzetno mi je drago da je kao stranac postao kapetan. Znate, kad je stranac kapetan u Italiji, onda koliko ga cijene. Mm -hmm. e, odličan taj, recimo, De Frey od Ostraga. Pa onda e, Škrinjar, bokovi dobri. Rekao sam ova dva napadača, e, vezna linija i tu je i taj Politano i sve. Ali nešto, ne, ne, nema toga, nema toga nečega što recimo ima Juventus. Mm. Vi se sjećate da su oni pod Moratijem davno, davno, u 10 godina potrošili milijardu eura. Kad je milijarda eura bila ekvivalent današnje tri, recimo, jel? pa nisu ništa napravili dok se nije Mourinho ovoga pojavio. Mm. Tako da velim ja sam osobno e, očekivao više od njih. Oni su opet se dogodila jedna situacija, nešto malo nego negoli što to obično vezano za Inter, oni tamo negdje padaju oko 15. 16. 17. kola, jel? Sad su pali kasnije, 7 8 kola kasnije. Osobno sam više očekivao, pogotovo s obzirom na konta kao tog velikog radnika, a i tu ekipu koja je jako, jako dobra. Pa što mislite u biti? Je li to nedostaje nekako pojačanje ili treba dati konta malo više od godinu dana? Da se Mislim to da posluši? treba dati konte u više od godinu dana. Jer ipak dosta je novih igrača da. tu uključeno. Mislim to. da to treba koncipirati na takav način. Da, on, on kad je došao u biti promijenio je formaciju, promijenio je način igre, Ipak to je novim igračima e, malo je. teže prihvatiti. Tako je, tako je. Puno, puno uh, igračima je to dosta teško bilo prihvatiti. Apsolutno se slažem o ovim što ste rekli. Uh, da bi mu trebalo dati barem još godinu dana vremena. Ja osobno mislim da će sljedeće sezone Inter biti gore u samome vrhu da će se boriti za naslov prvaka. Ako, normalno, konte ostane, da, mislim, konte će ostati, ali da. ako oni i ostanu u ovom rosteru koji imaju. Da, je, a, na, po nekakvom projekciji nastaviti taj e, rast, jer opet, s obzirom na prošle sezone, doživili su taj iskorak, jer opet, evo, da praktički 30. kola su u borbi za sam vrh. Ha da, mislim, u borbi za, sam, u borbi za Ligu prvaka. Mm -hmm. Mislim, za sami vrh to sad teško da... ovoga. Da, osam bodova je previše. Da, osam bodova, to smo se složili da se to teče. Mislim, nije nemoguće, ali oni su vezali, mislim, baš prije korone su izgubili vezano od Juventusa i Lazija i tu je, bi je bio kraj. Da, točno, točno. Znači, negdje 25 okolo. Točno, točno. Dobar, opet... I dvije su izgubili, pazite, oba dvije su od Juventusa izgubili i u Milanu i u Torinu. Znači, to je e, nije osam bodova za ostatka, nego zapravo devet. Mm -hmm. Ako tako gledate, plastično je to devet bodova međusobno se gleda. Mm -hmm. Tako da velim, ja od Intera sljedeće sezone očekujem puno, puno više nego ove sezone i malo su me razočarali. Mislio sam da će se oni boriti sa Juventusom za naslov prvaka, a Lazio tu negdje kao treći i Atalanta kao četvrta. Mm -hmm. Mislim, to, to jesu te četiri, odnosno Napoli sam zaboravio reći, Napoli među, među tri čak, jel? četiri najviše. E, ali Napoli je prerano otpao, Inter mislim da je prerano otpao, Atalanta je imala tih svojih problema, odnosno težnji sa Ligom prvaka da se to prođe i na kraju ostao Lazio i Juve, tako će najvjerojatnije to i, i završiti, odnosno tako će se oni boli mm -hmm. na kraju. Gdje vidite u stvari onda poziciju? Koju, koju poziciju bi trebalo riješiti nekakvim pojačanjem? Jer vidimo da su voljni trošiti jer dovođenje Lukakova i sličnih pojačanja Dosta su vrijedili. Čak i Alexis Sanchez koji nije plaćen, ali dosta... Zanim, teško mi je reći to. To mi je jako teško reći. Ja mislim da bi oni trebali godinu dana da je ovo bila ta jedna pokusna godina, ajmo to tako nazvati, a da bi sljedeća godina trebala biti ta njihova godina ako svi ostanu na hrpi, odnosno Sanchez će vjerojatno otići. E, oni žele tonalija, tog malog zadnjih veznika mm -hmm. iz Breše i mislim da bi to bio recimo top igrač, top potez oni naravno žele i kijezu i njega bi htjeli kupiti i oni imaju novaca da dovedu jer mogu se riješiti ovih igrača što smo govorili koji nisu u top, a koji će donijeti neke novce. Tako da ako bi doveli tonalija i kijezu, onda bi možda e, zaista to moglo biti njihovo prvenstvo sljedeće. Vidjet uh -huh. ćemo. Biće jako interesantno. Da, u centru te ekipe nekako ove sezone se više... Brozović nekme... je... Znao sam Aj. da ćete me to pitati. Ja, ja ću vam reći ovako, uh, s obzirom da su to naši hrvatski nogometaši, uh, čovjek naravno mora biti subjektivan, jer to je tvoj čovjek, naš, naši uh -huh. su to ljudi, jel, naši nogometaši. Ali Brozović je fenomenalno ove ovaj godine odigrao. Brozović zbilja drži tu sredinu i to ne govorim subjektivno zato što je to naš reprezentativac, ali Brozović je postao u Interu top klasa. To Brozović je jedan od sigurno najboljih veznih igrača u Italiji koji igraju na toj poziciji, a možda čak i najbolji. Da, jer mislim... Strašno cijenim Brozović. Uh -huh. Pa u ove sezone se jesu nekako počuli zanimati ove najveće ekipe izvan Je. Italije za njegove usluge. Govorio se spominjao se nekakav transfer, ali čini mi se da on ipak ostaje u tom, u tom interu. Mislim da će on ostati u interu, da će oni e, podignuti prije svega njemu plaću, da će on dobiti osjetno povećanje svoje plaće i da mislim da nema apsolutno razloga nigdje otići. U ovom trenutku Brozović ne. To bi morala biti zbilja nekakva ponuda od, ne znam, sad ću bubnuti 80 milijuna eura i njemu plaće 12 milijuna ili 10 milijuna po sezoni pa da on onda o, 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 negdje ode. A zašto da ode kad tu ima fenomenalnu situaciju? I može se samo može se nadati trofejima jer kažem još ću jedan put ponoviti, ostale Inter na okupu sa Konteom, ako ne budu sad, dobro, možda Lautaro Martinez će vjerojatno otići u Barcelonu. s tim južnim je velika stvar igrati u Barceloni i Real Madridu da se ne lažemo, ali gledajte, može dovesti Kjezu. Inter pa je riješio, možda ne na, to, na, na, na toj razini kvalitativno, ali je riješio dobio bio jednog odličnog mladog napadača. Tako da ja vjerujem osobno u Inter. A i vrijeme je. Znate, već je i vrijeme. Da, i baš čak i ako ode Lautaro Martinez, za njega bi se trebalo dobiti iznos koji bi se tako mogao je, pretočiti u Kijezu. u, u Kijezu i Tonalija. Da, Jel? da. Ja, u, uđete u, u takve i dobijete dva igrača koje možete razvijati Upravo idući tako. koliko godina. Upravo tako. Tako da uz Lukaku, a ja vjerujem, Lukaku Brozović da bi oni bili nekakvi da. nositelji na tim pozicijama, biti ali biti i školovali. Apsolutno. Spomnjava e, smo, bili Atalantu. A sad atalanta, ovaj reći ću to su vrug. moji ljubimci. Evo, to, to iskreno ću vam reći. Ja, inače, imam najviše simpatije za jedan drugi klub. Ali dobro, možemo i čak i o tome kasnije, ako hoćete. Ako ne, neka ostane. Jel to op... Milan? Nije. Nije. <laughs> Nije. Ovoga, e, ta Atalanta je čudo. Dajper Kasi, njihov klubski predsjednik otkada se e, pojavio oni su napravili čudo. Pazite, oni su prije dvije godine bili četvrti. Imali su peh što te sezone Italija nije mogla imati četvrtog predstavnika u Ligi prvaka. Dakle, još prije dvije godine bi e, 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 igrali Ligu prvaka. Ali oni sa tim Giampierom Gasperinijem napreduju iz sezone u sezonu. Pazite, e, Hatebur, Deron, Frojler, Gosens, Palomino, E, to nisu poznati igrači bili mm -hmm. do prije dvije, tri godine. Ali on je napravio to nešto. I moram, sad ću opet ispati subjektivan, ali kad je tako, moram reći da mi je za tog Pašalića, našeg malog, toliko drago, jer se on toliko dobro uklopio u to atalantu, ko da je tamo sto godina. I on je zbilja, on se izborio za mjesto među prvih 11. On ima konkurente u Deronu, u Frojleru, u Hategoru, u Gosansu. U Malinovskom, koji je jedan vrhunski igrač, ukrajinski reprezentativac. To je tako dobro posložio e, Gasperini da je to zapravo nevjerojatno. Atalanta ima jedan trofej u svojoj povijesti. Kup iz 1963. godine. Imaju jedno polufinale e, Kupa kupova sa Mehelenom davno prije, skoro 30 godina. Nikad nisu bili na tom nivou na kojem su od 2 i... 16. 17. sad zadnje dvije, tri godine od je došao Gasperini. E, to je napravio jedan, jedan... Oni su se osjetili, razumijete. On je to posložio na vrhunski način. Oni da imaju bolju obranu. Ja bih vam potpisao sad da bi bili prvaci. Da, jer to je nekako njihov stil, ono, zabijat oni su ove godine, ove sezone zabili sedam, tri puta sedam. 7-1 u Dinezeu dok je Tudor bio na klupi. Ja sam to radio tu utakmicu, u Dineze je poveo 1-0, onda su im natrpali 7 komada. Pobjedili su Leće u Lećevu 7-2. Pazite, vani, bilo je 2-2, onda su ih drugo polovreme uništili. I pobijedili su Torino u Torinu 7-0. Znate, to nije slučajno. Mm -hmm. To nije slučajno. Najveći, i reći ću vam još jednu stvar, podatak je nevjerojatan, ali je točan. Što mislite koliko Atalanta ove sezone u Italiji, u gostima izgubila utakmice? Da bi rekli. Aj. A, dva, tri. Jednu. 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 I to znate kad. Nakon ne. što su osigurali plasman u osminu finala Lige prvaka mm -hmm. kad su bili svi pijani ajmo reći, kad su se veselili i izgubili su u Bolonji 2-1. To je jedini Atalantin gostujući poraz u prvenstvu ove sezone. Pa ste, kad neko zabije u seriji A 70 i e, 74 jučer 3. 77 golova u 27 golova. Ne može biti slučaj. To ne znate od kud prijeti opasnost. Je li to Iličić? Je li to taj Papu Gomez, Alejandro Gomez, fenomenalan? Uh -huh. e, Duvan Zapata, Pašalić, ovih svi koje sam vam nabrojao. Da je bolja obrana. Golman je recimo, to je interesantno, pozvan e, na pripreme reprezentacije, taj Golini, kojeg isto nije bilo nigdje da je obrana bolja, velim, bez ikakvih problema bi se mogli boriti za naslov praka. I ja ću vam reći iskreno što ja mislim. Ja bi bio jako sretan da Atalanta bude prvak i tako. Taj jedan mali, ajmo ih, ih tako, iako to mali, to ne volim reći. Uh -huh. ali mislim da bi, ako je bi neko zaslužio, da je to Atalanta. Da, pa mislim da dosta ljudi ima takav da, sentiment prema njima. Da, da, pre da, da, da. da i, pa čak i ako uzmemo tog Iličića ili, ili Papu Gomeza, oni su ono, igrači s greškom, vamo reći. Da. I Gasperini da, je napravio da, od njih tu da, ekipu, da. čak i kad njih, jer Iličić ove sezone, tipa, baš ako gledamo samo 2020. godinu, Iličić je fantastičan u Četiri gola je zabio Valenci u Valenci. Na onoj pobjedi 4-3, mm -hmm. u, u, u uzvratu od spine finala. Četiri gola, nije bez veze. 15 golova je zabio u prvenstvu. Da. Upravo kako ste rekli, čovjek recimo s greškama, igraju fenomenalno. To, je, to vam je ono kad neko zna. Recimo, na, taj, na kraju krajeva taj Gasperini je napravio fenomenalne stvari sa Dženovom svojedobno. Do, doveo ih iz druge lige u prvu ligu, bio peti i izborio tadašnji kup UEFA. Ko je njegov džak? Ivan Jurić je njegov džak. Mm -hmm. Oni su ovakvi, fenomenalni. Koji sad radi sa Veronom A, a sa Crotoneom prije nekoliko godina klub sa Juga Italije sa najmanjim budžetom u seriji B. Jurić dovede Krotone u, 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 u prvu ligu. Da, mislim jel? da, njega, da on je tako On svakako, da, svakako da. tema. Taj Papu Gomez je isto dosta zanimljiv jer on je već zadnjih koliko par godina u vrhu najboljih igrača je, talijanske. Je. Oni su, talijani su njemu htjeli naći talijanske korijene. A. Da ga uvedu u reprezentaciju. Da, nisu našli. Pa je onda on odigrao ipak 3-4 utakmice u toj top sezoni prije ove. Jel? Kad su kad je Atalanta završila na četvrtom mjestu mislim da je odigrao 3 ili 4 utakmice za reprezentaciju Argentine. Da. Mm. Odličan, sjajan, fenomenalan igrač. Isto baš ono znate, baš za kako bi to čovjek rekao, za usce, da. da. to je, to je da, majstor je, majstor. Da, da, pa Dinamo ga ima dobre prilike, poznato to u drugoj gdje pa ga praktički je sam je. je, je, je. Sam pobjedi. Znate, ja je, ma ba dobro, bo ne, ne, ne bih sad o tome pripovijedao, nije tema niti razgovora. Uh, Dinamo svaka čast uh, što je pobjedio Atalantu sa 4:0, ali kad vi gledate nastavak sezone to je senzacionalan rezultat. To da. je senzacionalan rezultat jer šta? Bjelica ih je uhvatio na prepad, pobjedio je Gasperinija njegovim oružjem mm. i Gasperinija je rekao, strašno smo puno od Dinama naučili od tog poraza 4-0. Ja. I to je jedna od rijetkih utakmica, mislim jedna od dvije u cijeloj sezoni, ili najviše tri, ali mislim dvije u kojima Atalanta nije zabila gol. Gledajući kup i pr gledajući prvenstvo i ligu prvaka. Da, i to je nekako je bila i prekretnica njihove sezone. Jer prvi, yeah, prvi dio yeah. sezone nisu imali toliko dobre rezultate. Mušli su se, gubili su utakmice, dio tako. sezone i drugi dio grupne faze u ligi prvaka kad su ono, praktički imali 2% šanse da će proći i samo redom pobjeđivati. sad ću vam nešto reći, imam svjedoka za to. A svjedok se zove Mladen Bariša, moj veliki prijatelj, inače novinar Slobodne Dalmacije. Pa ga pozdravljam ako to gleda. Nakon tri kola u skupini, kad je Atalanta bila na nuli, mm -hmm. ja sam rekao Mladen Atalanta i Siti će proći. Ja znam da je onda on mislio da ja pričam gluposti, ali E, moralo se to otvoriti Atalanti. Žao mi je naravno za Dinamo, to moram reći kao zagrebčanin, jel? Žao mi je za Dinamo, ali Dinamo se je sam izbacio iz Lige prvaka. Atalanta je to iskoristila, pazite, remi sa Sitijem, nakon e, tri poraza pobjeda protiv Dinama i na kraju 3-0 e, Šahtar Vani, to nije slučajno. Ali im je Dinamo pomogao. Da. Nažalost, jel? Nažalost. Nažalost. Da. Ali sam, evo, rekao sam i, i čovjek na kraju kraja može se provjeriti kome sam rekao da takav raspet događaja vidim, da će proći Atalanta. Uh -huh. A da? A evo vidite. <laughs> da se samo tren vratimo na Pašalića, od njega sad i otkupila Atalanta je, na kraju. Je, i za... to je pamet. To je, to, je njega, to, je za njega, to je za njega idealan klub, to je za njega idealno rješenje. To je jedna zdrava sredina. E, mislim da u Čalsiju ne bi mhm. mogao imati takvu ulogu, ali ovo je fantastično. Tu je blizu doma, jel? Šta, Bergamo? Da. <laughs> Nije to daleko. Naše susjedstvo e, ima jednu super zapaženu ulogu. Igra dobro. Igra odlično. E, strahovito je napredovao. Vole ga u klubu i Gasperini ga e, e, cijeni. I zašto bi sad, evo, ja uvijek to kažem, šta bi sad bilo zašto mi neko misli da bi njemu bilo bolje u Chelsea? Ili u, u, u CSKA Moskva, recimo. Zašto mislim? Kad mu je Atalanti odlično. Atalanta je sad top ekipa. Vidjet ćemo koliko će to vremena potrajati. Mislim da će se Atalanta održati jedno, pa sigurno još dvije, tri, četiri godine u vrhu talijanskog nogometa. Pa da, mislim, kad se pogleda njihova ekipa, to su većinom ono, zreli igrači u nekim svojim najboljim naravno, godinama nisu baš toliko naravno, za prodaju. Naravno. Osim toga, oni su rekli jednu zgodnu stvar. Mislim da je Gomez to rekao. Ja, ja čitam njihove novine svaki dan na, na ovoga, internetu. Da je rekao za sljedeću godinu da će napast prvenstvo. Evo, ja, ja ću vam reći otvoreno. Ja bih volio da Atalanta bude prvak. Vjerujte mi, volio bih da Atalanta bude prvak. Ti mali, ti su meni uvijek bili simpatični, dragi. Udineze, Sassuolo, Empoli, Atalanta. Te male sam uvijek volio u Italiji i cijenio. Da, i volio bih vidjeti baš kako će biti veselje u Bergamu kako se to dogodi. Jer to bi nekako bilo usporedivo s onim što bi vidjeli u Napolju. Da, naravno, naravno, naravno. Pazite, Sad je to jako interesantna situacija. Ako bude ovako kao što je to UEFA donijela da će se igrati na jednu utakmicu od četvrt finala, u jednoj utakmici se sve može dogoditi. U jednoj utakmici se sve može dogoditi. I sad zamislite ovakav rasplet. Prođe Juventus, prođe Atalanta, četvrt finale Atalanta-Juventus, koji igra ljepši i bolji nogomet, Atalanta, hop, evo je u polufinalu. Ja znam da sad vi mislite da ja možda gluposti pričam. Ne, ne, ali ništa nije utakmice. nemoguće. Niko nije protiv nekoga tako ogroman i veliki favorit u samo jednoj utakmici. samo 90 mm -hmm. ili ajde 120 minuta ili u 11 tercima. U tih 90 minuta to je sve moguće. Tako da kažem, a, a znate, ovo čovjek što čita i po, po našim portalima. Vidim da dosta ljudi misli ovako koji ja. Baš sam pročitao interesantno. Kaže, daj Bože da bude Atalanta. Svi smo za Atalantu. Neka bude na Atalantu. Dosta je više Barcelone, Reala, Liverpoola, ovih svih velikih. Nek bude neko uvjetno rečeno ali Mislim da bi to bilo nešto slično ko Lester. Mm -hmm. Ali na, na, u Europskoj konkurenciji. Da, ono, kako se vratimo na Porto. Da, da, da. da, da pa mislim, baš to što je sve moguće sa jednoj utakmice dovoljno govori i to kako je Barcelona igrala sa Napolijem, gdje je izraziti favorit Barcelona bilo, ali Napoli je pokazao da, da može u jednoj utakmici. Tako je, jedan-jedan. A... I sad ćemo vidjeti a... šta će donijeti. Ili, ili on protiv Juventusa. Ili on protiv Juventusa. Ja sam gledao tu utakmicu. To što je Juventus igrao na toj utakmici, to je Katastrofa. To je katastrofa. Ja inače jako volim. Mm -hmm. Ali to je bilo To je bilo negledljivo i to je to zašto mislim da Sari nije trener. Mm -hmm. uh, jedna ekipa koja je donekle bila još u borbi za, za regu prvaka prije korone, nakon što su vezane tri pobjede, je bila roma, oni su sad ipak malo. Otpali ste te utrke da. za Ligom prvaka. Kako je njihova sezona? Gledajte, sezon? oni su imali taj jedan peh da se ozlijedio u toj utakmici s Juventusom, taj mali Zaniolo, to je čudo. Kažem vam, to je, to je meni osobno najdraži mladi italijanski nogometaš. To je dečko koji zna sve o nogometu. Sad ćemo vidjeti kako će biti. Da on je koljeno otišlo. E, otišlo je koljeno, da. I njemu je demiralu na istoj utakmici ista ozlijedeo. Ja? Mm. Obojica i otišlo koljeno. Vidjet će, taj povratak će e, trebati još čekati neko vrijeme i ako kažu da vam sprema na ovo ono. Tu će biti u svakom slučaju i bojazni kad vi ulazite sa podsjesno da ste ozlijeđeni bili teško e, u duele, ali mislim da je to jedan fenomenalan igrač. Tu je Edin džeko kojeg e, mislim posebno treba pohvaliti. Dzeko je moj ljubimac, evo ja ću vam to reći. Džeko je e, po meni je džeko 30% Rome za Niolo, 30% Rome, to je 60%, a ovi svi drugi su 40% uz svo dužno poštovanje, iako ima odličnih nogometaša. Mm -hmm. Ima zbilja odličnih. Roma ima stvarno dobrih nogometaša. A znate što je Romin problem? Romin problem je to što su oni uvijek prije početka prvenstva kandidati za prvaka, kandidati za europu kandidati za osvojit kup, i onda se to sve skupa na njihovu veliku žalost raspadne. I to se raspadne vrlo brzo. Roma je jedan, jedna vrlo zdrava sredina, ali opet, opet tu nešto fali. Znate, ja se sjećam prije par godina da su imali na početku deset pobjeda za redom, da su imali i onda sad to već euforija i onda jedan moj mladi kolega tamo na areni, šta kažete za ovo, što ja sam rekao, čekaj malo, deset kola je prošlo, igra se 308 kola. Mora doći do pada i sve. Tako da to, Romi, Romi, Roma vam je koji inter. Tu nešto fali. Tu, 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 fali onaj, onaj jedan završni pečat, jedan završni i ako ima odličnih igrača. Moram reći da ima I, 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 recimo dopalo mi se jako što su Smolinga doveli jel, na posup. Smoling se, to je nevjerojatno, ali to se vidi koliko je dobar igrač odlično snašao u jednoj drugoj ligi za razliku od Engleske. Jako se teško prilagoditi odmah na talijanski nogome, to smo već govorili. Pa onda ima taj jedan Čengiz uh, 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 Under, taj mladi Turčin, to je vrlo interesantan igrač. Pa onda mali Klojfert, mm -hmm. sin velikog tate. Yeah. Uh, Edin Dzeko, Zaniolo, uh, pa onda uh, Pelegrini. Lorenzo Pelegrini, uh, jako dobar golman. Uh, uglavnom, u svakom slučaju, momčat za vrh, momčat za ligu prvaka, ali ne za naslov prvaka u Italiji. Oni su nekako i miks tih mladih i star starijih je, igrača. Jer... Šest bodova ostaju za Atalantom. To je mm -hmm. na prvi pogled nije puno. Jel? Ali, e, ali je puno. I oni su izgubili od Atalanta oba dvije utekmice, dakle to je plastičnih sedam. Mm -hmm. jel? Ovo što smo rekli, Juve-Inter, nije osam nego devet, a ovo nije šest nego sedam. Tako da ja morala bi se strahovita uh, uh, ludost, da tako kažem, dogoditi u, da u Atalanti ili, ili strašna kriza, ozljede, ne znam kako bi to nazvali, da oni na kraju ne budu četvrti, a Roma je, Roma će biti peta. Roma će biti peta i to je po meni uh, njihova realnost. Peto, šesto mjesto. Napoli je Napoli je strašno griješio u prvom dijelu. Me, me, to, to su mi nevjerojatne stvari za Napoli. Koji je jedna baš domaćinska momčad bila, ali mislim da se dogodilo da četiri ili pet kola, četiri ili pet utakmica za redom u Napolju nisu u prvenstvu nikoga, nikoga pobijeli. Pazite, njihov zadnji poraz je doma od leća. Oni su izgubili zadnju utakmicu prvenstvenu kod kuće, imaju četiri e, e, pozitivna rezultata u ligi. Zadnju utakmicu su izgubili od leća gubili su od Bolonje. I tako da, to, to, to su sve ono, po carijem oni dobivali što se ono kaže ljevom nogom. I sad kad bi vi zbrojili te sve bodove, oni su gore, na vrhu. Ali tako se dogodilo, ali je Napoli zadovoljan. Napoli je svoje napravio, on je uzeo trofej, igra s Barcelonom uzrto s mine finala Lige prvaka. Dobro, ajde, prvak ne može biti, iako sam očekio da će se boriti. oni za naslov prvaka, ali oni su svoje napravili. Napoli ima trofej, Lazio ima trofej, Ko još ima trofej? Niko. Samo Lazio i Napoli. Lazio ima super kup, mm -hmm. ovi imaju kup. A hoće će prvenstvo, to ćemo vidjeti. Ja sam, ja mislim, Juve, ali ne mora tako biti. Da. I taj, kako se zove, Napoli, pričali smo kako su osvojili taj kup ali ekipa se dosta promijenila stvari možda isti stil igre je malo je, odlaskom. odlaskom Sarom je, je, je bio tu sad je tu Gatuzo je, Gattuso. je Gattuso, uh, odnosno uh, Gattuso je u, uveo u momčad uh, neke nogometaše, recimo tog jednog DMA su kupili iz Njemačke Dečko koji igra uh, u sredini terena koji igra recimo Žoržinjovo uh, bivše mjesto mm -hmm. jel uh, tu se profilirao onda recimo jedan Pjotar Zjelinski koji je tek kretao pod Sarijem. Nemamo više ono naprijed kaj je on in sinje Mertens tri mala brza. Tu je Arkadiju šmilik Milik. Tu je onaj Lozano. E, tako da se puno tih stvari e, promijenilo u Napoliju. E, obrana je jako dobra. Imaju vrhunske vratare. Recimo taj Alex Meret. To je Udinezeova mm -hmm. e, e, golmanska škola. On je tamo prvi vratar. Ako neko istisne o, o spinu i Grka, ne ja mogu se sad sjetiti grčkog reprezentativca e, koji je treći vratar Napolija, onda znate da vrijedi. To je ta škola koja datira još od Dina Zofa od prije 40 godina. Ta poznata e, e, golmanska škola u Dineza. Napoli je, zato sam vam rekao malo prije, Napoli se mora, oni su se morali boriti za naslov prvaka. Oni imaju takav roster. Puno promjena i kod Ancelotija i kod Gatuza. I drago mi je za Gatuza da je uzeo. Kažem, drago mi je za Gatuza da je uzeo jer ne volim kad se ljude pocijenjuje. Mm. Da je, znate kako je za njega bilo, ružno je bilo da je on drvo, drveno, da je krljator, da ne zna ništa osim prekaša i sve. Pazite, ne možete reći za svjetskog prvaka da je on krljator, pa da je najgori na svijetu. On je svjetski prvak 2006. iz Njemačke. Dvije lige prvaka ima sa Milanom. I zato mi je drago za Gatuza jer je bio podcijenjen jer, jer, jer su ga shvatili kao nekako privremeno rješenje, a meni je baš drago da, je, da su osvojili. Ima još jedna zgodna stvar, sad ste me podsjetili, e, Vidite Sari, o njemu smo dosta pričali. Dva finala, oba poraza. Superkup, jel? U u Dohi mislim da se igralo, u, u 12. mjesec. razbio ih ih je razbio. Finale kupa u Rimu na neutralnom terenu. Op, ništa. To je frustracija, znate. Ne samo kod Carija, To je frustracija u cijeloj Možete misliti kak je Ronaldo koji je naviknuo to sve pobjeđivati i tako dalje. Tako. Zato nije loše da se to sve skupa dogodi. Mm. Taj Napoli je dosta zanimljiva ekipa jer opet ima tih novih igrača, ali ostala je nekako i ta jezgra s kojim je Sarri je tri puta išao preko 80 da, boda, jednom da. i 91. Ono, Ostalo je dosta tih igrača, ali nameću se i ta neka reći, novija imena gdje, gdje su tipa Kulibali, Fabian Ruiz. Su, ono... U taj Fabian Ruiz, drago mi je da ste njega spomenuli. To je bio proglašen najboljim mladim igračem eh, Evropskog prvenstva prije dvije godine. Najboljim mladim igračem. Taj Fabian Ruiz već su Englezi skočili odmah na njega da bi sad to kupili. E, ogromna je odšteta navodno da je 120 milijuna eura De Laurentis, naravno to neće niko platiti, postavio, ali taj Fabian Ruiz je recimo čovjek koji drži tu sredinu kao recimo Luis Alberto koji drži Lazio. E, strašno vrijedan, bitan nogometaš isto kao i taj mali koji se meni recimo jako sviđa, taj Piotr Zielinski. E, ima strašno puno štofa u tom Napolju, zato kažem to šesto mjesto, me, meni je to, nemojte me krivo shvatiti, meni je to neprirodno. Mm. Nepri, po svemu Podbačaj. mi je to neprirodno. Podbače, ali dobro, tu je, gledajte, trofeji je tu. Juve koji je favorit može ostati bez svega sa Ronaldom. S najskupljom momčadi. A ovi imaju. Nije prvenstvo, ali kup, Imamo nešto za reći. Ne? Da. Tako da je to to, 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 s Napolijem, da se nisu svađali sa tim De Laurentisom, moglo je i i, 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 igrači, pa je onda recimo Alan. Jel? Vrhonski, top igrač. On je proglašen glavnim krivcem za tu cijelu priču, 200.000 eura. Koliko sam u gazeti pročitao da je on kažnjen zbog te pobune što nisu htjeli ići u karantenu, pa ih je Ančeloti podržao, pa je onda Ančeloti pao i tako dalje i tako bliže velim po svemu taj Napoli i sa ovim novim igračima što ste spomenuli i tom jezgrom mor mo oni morali su biti gore morali su biti gore kaljar je recimo isto jedna lijepa priča iz prvog dijela prvenstva gdje su sve pobjeđivali, mislim sve do 15. kola bili su čak četvrto plasirani a onda nisu 12 kola nikog pobijedili sad su ajde nekog sad su dobili mislim uh, Dobili su spal jučer 1-0 u 90. minuti. Dakle, isto jedna nevjerojatna stvar, 12 kola bez pobjede. Ti dođeš sa, jed, sa četvrtog mjesta u redu, pa ovo si na šesto. Ali to šesto mjesto koje sigurno u svim kombinacijama donosi Evropa Ligu, imao si 6-7 bodova u odnosu na sedmo plasiranog, pa se sve raspalo. No. Tako da, recimo Parma, odlična za mene za mene je vrlo ugodno iznenađenje, ali dobro, evo, neću sad ulaziti u koncepciju, budete vi rekli što... Pa da, mislim, i za taj Napoli, ako je možda ta atmosfera narušena, amo nakon tako reći, jel onda iznenađujuće da Milik traži možda i nekakav izlaz dalje, da tako zvijezde poput Kulibalija, Fabiana Ruiza, Kulibali Zelinskog... Znajte, je zbilja odličan stoper. Englezi, to je stoper koji je za englesku liku visok, snažan skakač, mm. ogroman, jak. Ne vreš to samo tak proći. Dakle, to, tu bi Napoli mogao ogromno, ogroman novac, pardon, zaraditi na njemu. Ne bi me čudilo da ode. On je željan trofeja. E, e, Zjelinski, mislim da njega neće prodati. Fabian Ruiz, rekli smo malo prije, preskupa je ta odšteta. Dakle, ta jezgra Napoli, mislim, otići će kao on. on će sigurno otići mm -hmm. na kraju sezone vrlo vjerojatno i Mertens. Dakle, tu će biti nekakvih promjena i rotacija. Ali ostaće ta jezgra, eh, sad mislim da su počeli vjerovati i Gatuzu, da vide da mogu. A Milik eh, je u komunikaciji sa Juventusom. U komunikaciji s Juventusom. Ako vi odete u Juventus, onda znate da ćete nešto osvojiti. Ja. A ovu napolju uzeo je kup, ok, ali Šta sad? Možda više nikad ništa. Mm -hmm. A e, Milik, onako visok snažen, to bi bilo sjajno rješenje. Recimo recimo za Juve, ali i za engleske klubove. Ja. I istopama. Igu, da, mislim Iguain e, u svo dužno poštovanje. On je, zbite Juventusu prije dvije godine od donio onaj naslov prvaka onim golom protiv Intera u, u sudačkoj najdoknadi što smo rekli. Mm -hmm. Da je rekao Sarije, izgubili smo u Firenci u hotelu. Jel? ali mislim da je što se njega tiče ipak to već lagano priči kraj. Da. I ova je, još jedna ekipa iz te, ta tri italijanska velikana koja se spominjali nam je ostala. To je ah. Milan koji je velikan, ali posrnuli. Znate šta, e, reći ću vam, to je jedan klub koji ja strahovito cijenim. To je jedan div, to je sigurno jedan od deset najvećih klubova svih vremena. Sedam puta prvaci Evrope. Ali, deset godina traje eh, ajde devet traje ta, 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 ta njihova lagano to prelazi u agoniju znate otkada nema Berlusconija, to je ovako otišlo dolje tu negdje dolje u podrum eh, i to je eh, strašno loše za talijanski nogomet to je strašno loše. Oni, gledajte, ako nemate novaca, onda znate da ne možete ništa napraviti. Oni su te nekakve ishitrene poteze do, do, donijeli tijekom sezone, pa i otpustili i Bobana među ostalim. Ali ne govorim to sad prvenstveno zbog njega. Doveli su neke igrače koji zbilja nemaju šta raditi u Milanu mm -hmm. i da je to onaj Milan iz 90 godina ti bi mogli skupljati lopte e, e, pokraj igrališta. Dakle, to je sve bilo ishitreno. I tu ja ne znam kako će se oni iz toga izvući. Oni imaju neke planove, ali gledajte, oni ako hoće doći u taj jedan financijski plus, dakle morali su od Europe odustati u dogovoru sa UEF-om zbog tog financijskog fair playa. Ako se u jednom trenutku 145 milijuna eura su bili u minusu, znate, to se treba nadoknaditi. Oni su probali nešto s Ibrahimovićem, ali bez obzira što smatram da Ibrahimović klasa nad klasama, ali Ibrahimović je u 39. godini života. On nije malo Digo Rebića, dobio Rebić tu samo i ne samo on, nego, nego je ovaj mali Leao iz, iz, iz Portugala i tako. Dignuo je momčat su dobili klasu nad klasama. Jednog genijalca. Može on imati težak karakter ili sve, ali on ih je malo Digo. Ali ne možete koncipirati klub, momčat, igre, plasman, potencijalni Europa ligu na čovjeku koji je u 39. godini života. Milan će se vjerojatno plasirati u Europu. Milan će biti sedmi, kako sada stvari stoje, i on će igrati kvalifikacije za Europa ligu. Ali recite mi, je li to može jedan Milan zadovoljiti da on igra kvalifikacije za Europa ligu? Milan mora igrati ligu prvaka. To je jedan kroz jedan. Milan mora svake godine igrati Ligu prvaka. Ko što Ligu prvaka svake godine mora igrati Inter, ko što svake godine mora Ligu prvaka igrati Juventus. Ta tri kluba. I tu se neko uvijek ušulja. Ovo, to je top topova. Tu nema većih klubova od ta tri u Italiji. Mm -hmm. e, užasno mi je to za Milan. To, to vam moram reći da mi je to e, strašno krivo. Jer, ako se ne bore Milan, Inter i Juve za naslov prvaka, plus ajde još četvrti i peti negdje iz prikreka, to vam je ko kesten pirebe šlaga. Milan fali. Milan nedostaje, ali ta kriza... Ja toj krizi ne vidim kraja. Oni su sad pobjedili leće 4-1. Dobro, pobjedili su. Ali daj, ajde, idete, odite. Dajte 4-5 pobjeda uh, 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 okay. za redom. Okay. Tako je. Recimo ovo što je Rebić donio protiv Udineze. Ima sam prilike raditi u utakmici. Vjerujte mi, možete to na YouTubeu u pogledati. Udineze je trebao pobjediti 3-4 razlike. Šta je Udineze promašivo, a Milan je zabio. To je ta ljepota čar nogometa. Dakle, iza tih nekih rezultata koji su bili u jednom trenutku, krije se jedna velika praznina. I kažem, Milan, šta će oni napraviti? Kako će se oni izvući? Iz te situacije ja ne znam, ali bez novaca to neće ići nikako. I bojim se da to ne ode u jedan zbilja prosjek. Zaista da ne ode u prosjek kao recimo Anderlecht u, u, u Belgiji. Evo, to mi je sad palo na pamet. To je klub šta sad. Mm. Da ono, dugo godina budeš u toj nekakvom okruženju ono, da ti postane običajno. Da, e, upravo, tako. upravo da. tako. Mislim, lutori su bili iz, iz to Maldini i Boban protiv Alfa Ragnika, nekako reći. Na kraju doće on, pa onda on kaže ja nisam da. ništa rekao. U biti, koja je tu situacija? Sad? Mislim, e, znate, nisu se u klubu, nisu se u klubu smjeli ponijeti tako prema Milanu, i prema e, e, Bobanu, i prema Maldiniju. To su ipak dvije klubske legende. Tim više, što je Paolo Maldini još uvijek rekorder po broju nastupa u seriji A. To je jedna čudesna generacija Maldini, Čezare, tata, jel? Zapravo sad već djed, jel? je pokojni, nažalost. Paolo i Davide. Dakle, iz generacije u generaciju. Ne možeš to svom čovjeku koji, koji je crveno-crni, on je pofarban od crveno-crni, on je on nije Milanista od glave do pete i cijela familija. Ne možeš se tako prema njemu ponjeti. jel? A isto tako Boban koji je isto ostavio jedan nevjerojatan trag u Milanu i koji je na kraju krajeva i komentator na talijanskim televizijama čije se mišljenje jako uvažava u Italiji kao stranca, to to moramo naglasiti, jel? Drugačije je kad si italijan u Italiji, jel? Ovdje se ipak stranaci, jako ga ne, neizmjerno poštuju. Kao recimo Sinišu Mihajlovića. Da to malo kompariramo, isto mm -hmm. strahovik to visoko mišljenje je i o njemu. Jel? Cela Italija je drhtala nakon one njegove diagnoze, ali srećom se oporavio. Jel? E, tako da mislim da e, otkako je s Berlusconijem da se vratimo na Milan, završila priča da to... Ne znam, ne, ne znam što bih vam rekao. Ne znam, ne znam za šta bi se uhvatio. Da. A mislim da ni oni ne znaju za šta bi se uhvatio. Pa, kad dovedeš Ibrahimovića koji ima 39 godina kao i ovaj potez koji te drži ne. klub na površinu, da. Ne znaju. Njima mislim da, da, oni bi veliki novac mogli zaraditi i barem trećinu toga duga da prodaju malog tog doma na rumu. Malo, kažem, mladog, jel? ili negdje u Englesku, ili, ili možda negdje u Italiju, u Španjolsku, tako da... Mm -hmm. Vidjet ćemo. E, e, ako sam rekao za Inter da sam optimist za sljedeću sezonu, za Napoli, za Atalantu, za Lazio, za Milan, za Milan nisam optimist. Neću reći da sam baš pesimist, ali nisam optimist. Mm -hmm. A da, ste i Rebića i baš to kako se digao nakon što je Ibrahimović došao, sad koliko mu je pomogao. Sličan mentalitet biti igrač, da. koliko mu je oslobodio i mjesta svojim samim prisustvom u napadu, ali Rebić je proigrao nakon, nakon dolaska. Pa je, Rebić je proigrao nakon njegovog dolaska. U svakom slučaju je to samopouzdanje i sigurno su njih dvojca e, puno razgovarali, e, ali gledajte, Rebić mora odrasti, da se razumijemo. On mora odrasti. Pogotovo u Italiji. On mora odrasti. Ne sad samo zbog ovog što se dogodilo u kupu, onaj kung fu e, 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 potez gdje Tam. ko čita gazetu Tuto Sport, korijere Delo Sport, vidio je što su pisali e, gledatelji, jel, navijači, e, ispao je predmet sprdnje, što mi je žao jer je riječ o našem dečku koji je izuzetno jedan pozitivan dečko i, i pošten dečko. Ali on mora odrasti u Italiji. E, nije u Firenci bilo dobro. Jel? Kad je bio u Fiorentini, tamo mm. Stefano Pioli da, mu je na kapaljku prilike i naravno da je on otišao. Pa se vratio, pa prvi dio sezone nije uopće igrao. Jel? Jer opet mu se dogodila situacija da je Milan mijenio trenera pa je došao Pioli, pa mu nije vjerovao i onda ajde se Ibrahimovićem se otvorilo. Pozitivna stvar je da je on ipak, mislim, dobio samopouzdanje i on je trenutačno najbolji strilac Milana u ovom prvenstvu. On može rasti, ali mora odrasti. On mora, može nogometno još narasti, jer potencijal je veliki, ali mora e, mentalno, psihički narasti u Italiji, jer ovakve stvari mu se ne smiju događati. To mu se... To mu se jednostavno, naravno da nije namjere bilo da nekog udariš onakvim, ali, ali, ali to, to, to se jednostavno ne smije, ne smije se takve stvari dogoditi. Znači. Uh -huh. Ko, to me, to do, dobro možda nije najsretnija uspo, usporedba to kad eh, eh, Daglas Costa pljune u usta Juventus pobjedi, jel? Eh, I on pljune u usta eh, eh, ovome eh, igraču Bolonje. Na 3-1 na, na, na isteku 90 minuta on pljune. Mislim, Znate, to, je, to su vrlo ružne stvari, to se vani jako gleda. Nije najsretnija usporedba i uopće to ne mislim uspoređivati s tim karate potezom, mm -hmm. kung fu potezom Rebića, ali vani se na takve stvari jako pazi i e, n, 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 dosta ružnih stvari je napisano na tu temu, znate. Da. Čak je i u jednom trenutku to, to se baš ne bi složio ispokrivac što Milan nije ušao u finale. Jel, jel se to kod 0-0 nakon promašenog 11 terca e, Ronaldo dogodilo odmah? Idealan krivac. Ma da, za stranac pa idealan krivac. Kažem, strašan potencijal e, e, znalac, ali mora odrasti mm. Spominjali ste da imate najdražu ekipu, a ako je nismo dosta spomenuli. Evo, ja ću vam reći iskreno, ja to ne tajem. Ja od 1973. godine navijam za Juventus. Ja sam u svom životu navijao za dva kluba. Jedan klub je, nažalost, propao a to je nogometni klub Zagreb. Mm -hmm. On je, nažalost, propao i Juventus. To su moja dva kluba. Cijenim strahovito u Njemačkoj je Bayern, cijenim u Engleskoj Manchester United, eh, volim u Španjolskoj Barcelonu eh, i jako volim Ajax. Evo, to su klubovi koje bi koje bi posebno apostrofirao. Ali za Juventus navijam. To je, kako sam rekao, da je maldini crveno-crni, tako sam ja bijelo-crni. Da se za kraj malo i na naše ljude u, u, u talijanskom prvenstvu koje nismo spominjali. Malo jesmo se dotakli Jurića, ali Jurić radi... Jurić je posao. čudo. Evo, ne, neću biti subjektivni. Jurić je čudo. Jurić, prv, rekli smo onaj Krotone. Dakle, klub Režu Kalabrija, eh, najsiromašnija pokrajina talijanska, sami jug, eh, najmanji budžet, on uđe u prvu ligu. Tamo je Budimir isto odigrao te sezone, bio najbolji strelac, 12 golova, mislim da je zabio, on uđe u prvu ligu, ostane u prvoj godini u prvoj ligi. E, ode u Dženovu. E, dobro, onda je dobio otkaz u Dženovu, ali to je jedna specifična priča. Vi kad potpišete ugovor, onda možete stalno biti na raspolaganju ako oni ne raskinu da. sa vama kao trener. Kao ugovor. i tu, da su da Tako je, tako je. E, taj Jurić je sve napravio sam. Njemu niko ništa nije dao na pladnju. Evo ti sad, učenik Gasperinija, što on ističe. Italijani e, su, oni su ovako dosta interesantni. Prije početka prvenstva bila je jedna anketa gdje su e, navijači, publika je glasala koji će trener dobiti prvi otkaz u Italiji i ko, je, ko će dobiti prvi otkaz Jurić. A Verona se bori za Europa Ligu. Mm -hmm. ali samo zahvaljujući radu i znanju. Profilirao je Rahmani, koliko je Dinamo? Milijun platio, da, tako nešto, Ide za 13. u Napolju, nakon samo godine dana. Jedan kumbulja, mladi e, albanski talijan, talijanski e, albanac, kako god hoćete, dečko je albanskog podrijetla, rođen mm -hmm. Italije, igra za reprezentaciju Albanije. Cela Italija je poludila za njega, centralni vranić. E, Veloso, lazović e, da ne idem sad u tanči, e, e, vere, ne dobri nego jako jako dobri igrači ali široj bazi e, ljudi kod nas nepoznati i on iz toga napravi hit pazite sad recimo koliko je, koliko je to znalac taj jurić ja sam to sad to se potvrdilo već po stoti puta oni igraju sad sa kaljerijem vode nula dobije e, njegov igrač s crvenim zbog prekršaja na drogom kaljari smanji na 2-1 i šta napravi, e, i šta napravi e, jurić povuče preostala dva svoja napadača iz igre uvede dvojicu veznih i onda igra s trojicom od straga i šest u veznoj liniji bez napadača i ostane dva jedan to moraš znati, to moraš u sebi imati i Kaljar je u drugom poluvremenu, to je sad prošli tjedan bilo. Ne napravi ništa, niti jednu jedinu šansu, jer ne može doći blizu. Ali to trebaš znati. Tako da ja, ja bi volio i nadam se da će on ići u jači klub. Da. I tu se baš vidi Gasperini. Utica je da, Gasperini da, ima takve da, da, taktičke da, da, zamisli da, da, kad ima to da, da. je Da, Jurić, nikomu ništa u životu nije dao. Sam se za sve e, izborio, napravio fenomenalne stvari od Verone. I ako gledajte... E, oni su matematički kandidati za Europa ligu u svakom slučaju. Sad su izgubili jučer od Napolija doma, ali dobro, napoli je puno bolje momčat. E, šteta će biti, oni imaju 38 bodova, kad dođu do te čarobne brojke 40 ili 41, što vam je uvijek dovoljno za ostanak u prvoligaškom društvu, e, neće više igrati top. On će vjerojatno dati priliku e, ovima koji igraju manje. Jer ne može ispasti. Jel? Mm -hmm. e, šteta da nemaju ambiciju da se ipak potuku za to sedmo mjesto s Milanom i parmom. Ne kažem e, da neće probati, ali mislim da neće moći. Ali zna, da bude i osmi, ili deveti, to je ovako. Za Veronu koja se vratila u prvu ligu. Su... A, a, a koja je bila uz, uz uh, uh, spal, uh, uz leće, uz brešu, najveći kandidat za ispadanje. Jel? Da, ekipa koja je prošle da. godine bilo se Ribe. Tako je, tako je. Da. A znate da je drugoligašu uvijek najvažnije u prvoj sezoni sačuvati e, e, status, odnosno da se ne vratiš tamo od kud si došao. Da, a biti u gornjem dijelu tablice je nevjerojatno. Pa, naravno, ne pa naravno, naravno. Što se tiče igrača, tu nismo spominjali Marko Roga, Milan Badelj. Rog je našao ekipu po, po, po svom ukusu. On u Napolju nije mogao igrati jer tamo su bili u svo dužno poštovanje našem dečku iz Nedeljanca. To je jedno malo mjesto pokrij Varaždina. E, nije mogao. Tamo, tamo je bio Alan, tamo je bio Žoržinjo, tamo je bio Zjelinski, u toj sredini on nije mogao. Ali je sad došao u jednu zdravu sredinu, u taj Kaljari, jel? Koji je uvijek tu negdje oko sredine ljestvice pa čak rekli smo imali su prilike se izboriti za Europa Ligu, mm -hmm. šteta da nisu. Jel? Jedna zdrava sredina, tu je rađena Ingolan od kojeg on može jako puno naučiti još jel. Tako da mislim da rok može biti zadovoljan svojim odabirom. Badelj eh, mislim da je pogriješio da je iz Fiorentine otišao u lacija, znate. To mislim da je pogriješio. Ovoga, nakon što je Astori umro, on je dobio kapetansku vrpcu Fiorentine kao stranac i nudili su mu, barem prema onom što je bilo zapročitati u talijanskim tiskovinama, ugovor do kraja karijere i da bude kapetan. On je htio ići ipak u jači klub od Fiorentine, to je Lacio, nije tamo uspio i mislim da je pogriješio. Onda se vrati u Fiorentinu tako da to sad više nije onaj Baljadlj od prije dvije godine. Mislim, evo to, to, to je mm. tako kako stvari stoje. Ima, ima dobrih njegovih nastupa i sve, ali nije kontinuitet i nije, kontinuiteta. Ne, nema nije prvi, među prvih jedanaest. Od ostalih Nikola Kalunić u Romi, nije baš toliko da ima puno prilika. A, nema puno. A, a kak će kriti imati priliku. Da. Ajmo sad biti iskreni i realno. Kak će sad pokret on dobiti priliku. Dž, džeko je Bog u Romi, jel? Da. igraju na istoj poziciji. On može dobiti zadnjih deset 15 minuta kad kad je već utakmica ili rješena ili ga priključiti džeki ako je 0-0 ili 1-1 ili 1-2 da kao drugi napadač kao centar for klasični tamo jel, dobije priliku, ali igra, igra na kapaljku tako da je to... to mm -hmm. je... Jedan igrač koji nije toliko poznat u hrvatskoj javnosti Marko Pajač koji je u Dženovi odigrao. Ah, on je odigrao, isto je imao jednu svoju rolu, ali problem je to znate što se genova opet već i drugu godinu za redom e, bori za e, ostanak u prvoligaškom društvu on nije tol pod tolkim fokusom naše javnosti i ako ću vam reći opet nemojte misliti da to subjektivno govorim zato što je riječ o hrvatskom nogometašu našem čovjeku mm -hmm. e, on ono što je odigrao vjerujte mi odigrao je više nego solidno ali momčat se bori za ostanak i onda to, znate, to je panika. Ne možete vi pružiti do kraja da. ono što bi zapravo sve mogli. E, jako dobar pajač. Bolji u Dženovi nego u kaljarju, Barem mm. po meni. Dobro, i možemo zaključiti nekako. Rekli Juventus bi bio prvi. Kako bi odredili ova ostala mjesta? E, redosljed po, do kraja. Do kraja prvenstva. Juve 1, Lazio 2, Inter 3, Atalanta 4, Roma 5, Napoli 6, Milan 7, Parma 8, to nisam siguran 7-8, mm. Milan ili Parma, uh, Jurić 9, dobro, ovo, ovo Kaljari prkali. deset i onda ovo, sad su i ovo da. društvo. E, uh, ispadaju sigurno Breša i, i, i Spal. Oni ne mogu više nadoknaditi, to je preveliki za ostatak, po meni leće, iako u velikim problemima su Dženova, Sampdorija, dakle oba dva kluba iz Dženova i, i Udineze. Da. da, Udineze, nevjerojatno. To za njih mi je nevjerojatno e, klub koji ima nekoliko istaknutih pojedinaca, reprezentativaca svojih zemalja, da je u takvim problemima i sezone u sezoni. Imaju tog Rodriga de Pola koji je majstor, argentinski reprezentativac. Imaju tog Nuitinka. Pa onda imaju Striga, Strigera Larsona, danskog reprezentativca. Imaju Trost Ekonga, kapetana e, e, Nigerije. Ne ide, pa ne ide. Imaju sjajnog golmana Muso. To je drugi golman argentinske reprezentacije. Tako da mi je za Udine žao. Reći ću vam, to je moja druga simpatija u mm. Udine. <laughs> Eto, moram vam zahvaliti. Pa, hvala vam što ste me pozvali. Nadam se da nije bilo dosadno. Pa, i meni apsolutno nije. Nadam se da nije našim gledateljima. Eto, Eto. još jednom vam zahvaljujem. Hvala e, vam na na, Hvala vam na pozivu. Eto. Hvala. E, ljudi, to je bilo to što se tiče ovog izdanja podcasta gdje smo pričali o seriji A. Do nekog novog druženja. Pozdrav!